Evo, u Knin polako pristižu svi uzvanici, vidjeli smo ih jučer u Sinju na Sinjskoj alci, ali danas je poseban dan što se tiče Hrvatske države. O tome će nam govoriti i brigadir Stjepan Kašljević koji je stigao u naš studio. Želim vam dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Znam da imate svoje nekako, pretpostavljam, i običaje i društvo na današnji dan koji se posebno obilježava, koji vam mi čestitamo prije svega kao hrvatskom branitelju, jer je dan hrvatskih branitelja. Ali hvala što ste pronašli vremena stići malo i do nas u studiju kako bismo malo i educirali naše gledatelje koji su možda mlađi, koji ne znaju, a one koji znaju podsjetili na te dane ponosa i slave. Idemo krenuti od vas osobno, od vašeg ratnog puta. Idemo čuti malo gdje ste bili evo kad se održavala Oluja. Ja bih kao prvo svim Hrvatima i Hrvaticama, svim braniteljima posebno čestitao današnji dan, dan pobjede domovinske zahvalnosti i dan hrvatskih branitelja. Što se tiče mog ratnog puta, ili u vrijeme Oluje, ako ćemo od Oluje, ja sam u Oluji bio na potezu Plaške, Plitvička jezera, Slunj i na spoju sa petim korpusom armije BiH, tako da je pravac praktično bio Ogulin Bihać. To je bila pravac na kojoj sam ja bio. Da. Puno je oko tog pravca spora. Jesmo li tu pomogli Bosni i Hercegovini, nismo li pomogli? Ajmo prvo to riješiti. Pa ja mislim da smo mi puno pomogli Bosni i Hercegovini. Jer Bihać bi vjerojatno postao druga Srebrenica, da nije bilo pritiska hrvatske vojske i možda je to bio jedan od razloga zašto je operacija Oluja krenula baš tada, jer je Bihać bio u kritičnom trenutku pred pad, pred ulazak Srba u Bihaćko područje i pritiska hrvatske vojske svakako je rasteretio branioce Bihaća i samim tim pomogao im u obrani, odnosno kasnije u spajanju sa Hrvatskom državom. Evo, nastavit ćemo odmah dalje, ali kažem kako goste dolaze, tako ćemo pratiti zajedno sve što se događa u Kninu. Idemo čuti izjavu ministra hrvatskih branitelja Tome Medveda i predsjednika Hrvatskog sabora Gordana Jandrokovića. Svim našim građanima, na poseban način hrvatskim braniteljima, obiteljima poginulih, nestalih i umrlih hrvatskih branitelja, Dan pobjede domovinske zahvalnosti, Dan hrvatskih branitelja, 29. obljetnicu vojno-redarstvene operacije Oluja. Ovo je veliki dan za naš narod. Ovdje u Kninu imamo središnju svečanost, ali raduje me da je diljem Lijepe naše u više od 200 gradova i općina danas upriličeno dostojanstveno obilježavanje Dana pobjede. Važan datum, prije 29 godina okončali smo rat, oslobodili do tada okupirana područja. Danas ostvarujemo svoje strateške ciljeve. Danas je Hrvatska i snažna i sigurna zemlja, ali svega toga ne bi bilo da nije bilo hrabrosti hrvatskih branitelja. I stoga, evo, i danas i ovdje u Kninu i diljem Lijepe naše pozivam sve da zaista dostojanstveno obilježimo ovaj dan, da izvjesimo svoje zastave i da se prisjetimo hrabrosti hrvatskih branitelja, da im iskažemo poštovanje i zahvalu za sve ono što smo kao narod učinili. Pa, 5. kolovoza jedan je od najvažnijih dana u hrvatskoj povijesti. Ovo je bila veličanstvena vojno-redarstvena operacija koja je u potpunosti izmijenila geopolitičku sliku ovog dijela Europe. Ona je ojačala međunarodni položaj Republike Hrvatske, promijenila je i unutarnju političku i društvenu dinamiku u Republici Hrvatskoj, osigurala demokratski i gospodarski napredak i naravno mirnu reintegraciju Hrvatskog Podunavlja. Tako da smo zahvalni svim hrvatskim braniteljima, svima onima koji su sudjelovali u ovoj operaciji, posebna zahvalnost obiteljima poginulih hrvatskih branitelja i naravno prvom hrvatskom predsjedniku doktoru Tuđmanu pod čijim vodstvom je sve ovo ostvareno. Je li danas trenutak da se političke podjele koje postoje stave sa strane, bar danas? Pa uvijek je ovdje u Kninu posebna atmosfera, posebno ozračje, pobjedničko ozračje. Još jednom ponavljam, ovo je najveća vojna pobjeda hrvatskog naroda, tako da se nadam da će sve protići u najboljem redu i da ćemo svi zajedno slaviti ovaj veliki dan. Jučer u Sinju predsjednik je pozdravio vas, ali ne i premijera. Je li to bilo malo neugodno? Pa svaki puta isto pitanje. Pozdravili smo se, ne vidim u tome ništa
specijalno i važno. Ko će li danas predsjednik pozdraviti premijera i obrnuto? Pa nisam ja vidoviti Milan ili kako se zovu ti što se time bave da znam ko će koga pozdraviti. Onaj ko će mi pružiti ruku, ja ću mu uzvratiti i nadam se da će sve proteći dostojanstveno i dobro. Hvala vam. Hvala najljepša. Hvala. Evo dakle, čuli smo izjave ministra hrvatskih branitelja, potpredsjednika vlade i predsjednika Hrvatskog sabora. Kažu veličanstvena je najveća vojno-redarstvena akcija koja se dogodila. Mnogi je proučavaju u udžbenicima. Amerikanci su rekli da je izvedena stvarno briljantno. Možemo li iz vašeg kuta znati, naravno ono što smijemo znati, kakve ste upute dobili? Jeste li znali što se očekuje da će to biti toliki obim, dakle da se ide na Knin direktno i da će biti oslobođen čak više od 18% teritorija Hrvatske? Pa ja sam sticam okolnosti bio upoznat sa cijelim planom operacije, obzirom da sam sudjelovao u njegovoj izradi i obzirom da sam bio u glavnom stožeru načelnik odsjeka topništva za potporu, tako da sam imao uvid u kao topnik u sve planove operacije da bi mogao pripremiti svoj dio za tu operaciju. Obim operacije za jednu vojsku, kao što je hrvatska vojska, znamo da je Hrvatska napala sa 30 pravaca. To je bilo možda najveće iznenađenje u ovoj cijeloj priči. Protivnici su znali da će operacija krenuti, nisu znali možda kada, nisu znali s kojim snagama, ili su znali, ali nisu znali da će to ići istovremeno na 30 pravaca. Obično se ide na nijedan pravac, drugi prate, ovdje je bilo praktično istovremeno na 30 pravaca. Knin je bio nama stožerna točka koju je trebalo osvojiti i po svaku cijenu ući u Knin značilo je olakšanje na drugim dijelovima fronta. Prvi dan Oluje i dobar dio drugog dana bile su žestoke borbe. Padom Knina po domino efektu praktično su počeli padati i ostali gradovi. Neki su pali i prije, ali Knin je bio ono pojam za njih, ali pojam i za nas. Da, političko središte. Kad je taj pojam nestao, nestala je praktično i kod njih vjera da se nešto može napraviti, a kod nas je to podiglo moral svih nas koji smo sudjelovali u tome. Kad smo čuli da je pao Knin, znali smo da je operacija pri kraju. Nastavit ćemo ponovno i dalje, opet malo stajemo, odlazimo do naše Teje Mihanović koja se nalazi na Kninskoj tvrđavi gdje će se i ove godine naravno podići hrvatski stijeg za Vijoriti kao i tog 5. kolovoza, a kojega je podigao tada general Korade. 6. kolovoza je podigao taj isti stijeg dr. Franjo Tuđman i sjećamo se one legendarne slike. Teja, kome ova godina pripada čast podići stijeg, s kim razgovaraš? Sandra, ta čast ove godine pripada udrugama hrvatskih branitelja i stradalnika u Domovinskom ratu, kao i obiteljima nestalih i poginulih osoba u Domovinskom ratu. Malo prije je održana ovdje i proba, a u njoj je sudjelovala i moja gošća, gospođa Kristina Barišić, kćer nestalog branitelja. Dobro jutro i dobrodošli u program N1. Dobro jutro, hvala vam lijepo. Evo, prošla je upravo proba. Kako se osjećate ove godine s obzirom da ste pozvani da po prvi put imate čast podići ovu zastavu i odati počast braniteljima, pa tako i svom ocu? Iznimna je čast biti izabran između 50 članova udruge djece poginulih i nestalih hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata. Biti taj jedan odabran, iznimna je čast i ponos i zahvala sve ono što su oni napravili za nas. Što se uopće dogodilo vašem ocu, odnosno koja saznanja barem imate? Evo ovako, moj otac je zadnji put viđen 19.11.1991. u osnovnoj školi u Borovu selu. Tamo su njega odvojili od mene, od mame i brata. I od onda mu se gubi svaki trag, također i njegovom ocu Iliji Podrugoviću. I od tada ne znamo za njega ništa do dan danas.
Kako biste vi u međuvremenu ovih 29 godina ocijenili trud nadležnih institucija Republike Hrvatske po tom pitanju i suradnju sa Srbijom? Da se može bolje, može se. Naša država se trudi, to je neupitno. Ali kad s druge strane nema interesa, svaki trud je uzalud. Jer netko zna di su te kosti. Netko sigurno to zna i treba bi progovoriti, treba bi reći, ali eto, iz nekog inata ne želi. Postoji li u vama i dalje nada i razgovarate i sa drugim obiteljima nestalih? Kako se oni osjećaju nakon toliko vremena s obzirom da informacije i uspomene s vremenom bljede? Pa uspomene bljede, to je točno, ali ta neka sjećanja koju su nama živi roditelji prenosili, to će uvijek ostati. Ali svi se mi osjećamo jednako dok se ne nađe i onaj zadnji roditelj nestalog i dok se ne pokopa, mislim da nećemo stati. Koliko vam znači na dan pobjede okupiti se ovdje sa ostalim obiteljima nestalih i poginulih, podijeliti svoje dojmove, osjećaje? Pa znate šta, nekako se lakše ljudi razumiju kad su svi isti. Kad nema onih da te gledaju s visine, nekako mi imamo neki svoj način komunikacije, nekako se mi razumijemo na neki poseban način koji možda drugi ne razumiju. Možete li se prisjetiti, imali ste 11 godina kad je vaš otac nestao, koje uspomene na njega vas vežu? Evo, ako meni je rođendan 12.11., svi znamo da je Vukovar pao 18.11., on je taj dan kad je meni bio rođendan, iz nekog čuda meni je donio tortu za moj rođendan. I to je ono što ću vjerojatno pamtiti cijeli život. Hvala vam najljepša na ovom razgovoru. Mi ćemo kroz dan nastaviti razgovarati s obiteljima nestalih, s braniteljima koji danas dolaze odati počast svima onima koji su dali život za domovinu. Oši koja također ima veliku i značajnu ulogu tijekom današnjeg dana. Mi nastavljamo razgovor sa brigadirom Gašljevićem. Evo, moramo se dakako sjetiti svih onih koji nema. Međutim, kada govorimo o broju žrtava, već sam rekla da su mnogi stručnjaci akciju pohvalili, da je pogotovo u američkim udžbenicima čak se proučava na njihovim visokim vojnim učilištima naša akcija. Ipak smo mi jedna mala zemlja, pa dobiješ veliku čast kad se jedan takav uspjeh Hrvatske vojske proučava na toj razini. Kažu da su ipak gubici bili minimalni. Pa, iako svaki... Svaki život je... Nema cijenu. Nema cijenu. Da. Međutim, po svim teorijama ratovanja u takvoj napadnoj operaciji gdje je sudjelovalo 200.000 ljudi, a 200 ih je poginulo, znači svaki tisućiti je poginuo, što je nezabilježeno do sada u povijesti ratovanja, jer u napadu se najveći gubici, puno veći, tri puta čak više nego što je to u obrani. Tako da je iznenađujuće za sve nas bilo, ni mi nismo bili sigurni, mi smo bili spremni na puno veće žrtve, međutim, Bog nas je valjda pazio pa smo ipak na kraju prošli sa minimalnim gubicima. I u tako velikoj operaciji, na toliko širokom frontu, 600 km, da pogine 200 i ne znam koliko ljudi, to je, možda je to razlog uz još neke druge zašto se proučava ta operacija, ali rezultat tako malog broja žrtava su naravno i kvalitetne pripreme operacije, pripreme ljudi, stvaranje okružja da ti gubici svakako budu što manji. Nadalje, velik broj ljudi je išao prema svojoj kući. Veliki broj ljudi je znao, poznavao teren. I to je isto jedan od doprinosa zašto su ljudi, poznajući teren, znajući što ga očekuje, izbjegavali mjesta gdje bi mogli stradati. I na kraju krajeva, velim, rezultat je minimalne žrtve u tako velikoj opsežnoj operaciji. Kada ste ušli u mjesta, kada ste ih oslobodili, što ste zatekli? Pustoš. Ja sam bio na tom pravcu od Ogulina kasnije do Topuskog. Kad sam ušao, ja sam iz Korane, pored Plitvičkih jezera,
sa Koranskog mosta, kad sam se stao, podilazila me jeza, ponos, suze, ne znam, ne mogu opisati taj osjećaj. Uglavnom, sve kuće na putu od praktično Plaškoga prema Plitvičkim jezerima, sve kuće Hrvata su bile uništene neprepoznatljivo. Jednostavno, izrastu su drveća gdje su bile kuće, sve spaljeno, uništeno, ali ponos što smo tu opet. Ja sam cijeli rat sanjao vrijeme, bukvalno sanjao vrijeme kada ću se pojaviti tu gdje sam se pojavio u Oluji. I to mi je ostvarenje mog tog noćne more ili čega, ne znam, ja ne mogu to opisati. Ja prije rata nisam bio toliko nostalgičan za rodnim krajem jer sam živio tu u Zagrebu, ali kad su mi jednom rekli da ne mogu, onda se kod mene povećala želja da to ostvarim. Njihova propaganda učinila je svoje, iako sa druge strane naravno imamo drugačije priče. Pa ja mislim da njihova propaganda vrlo često sebi zabila autogol. Oni su od nas pravili čudovišta, pokušavajući nas ocrniti, oni su od svojih ljudi stvarali strah i strah od nas. Mislim, oni su pravili od nas zvijeri, mi smo bili vojnici. Jednostavno, mi smo bili vojnici koji su po vojničkim pravilima vodili rat i dobili rat. Bio je jedan vaš kolega iz Petrinje ovdje koji je rekao, kad sam ušao u podrum, vidio žene i vidio sam jednog vojnika, rekao sam mu, a on je odmah počeo sa rata vikati da ga ne ubijem. Ja sam rekao, ako nemaš naoružanja i sve, molim te, izađi van. Kaže on, žao mi je što nemam te fotografije. Na kraju smo se on i ja napričali dugo, dugo. Nažalost, sada nije bilo toliko mobilnih uređaja, nije bilo uopće, dakle, nije bilo ni previše fotoaparata, niko nije to o tome razmišljao, nosilo se oružje u ruci jer se branila svoja zemlja. Imate li vi nekako takvo slično iskustvo? Pa ja imam iskustvo još od 1991. godine. Ja sam u 1991. godine u Ogulinu imao jedan dio zarobljenih vojnika JNA koje su oni isto naplašili. Iako smo mi, sad malo da se vratim nazad, ja sam 1991. bio zapovjednik obrane Ogulina, gdje je u Ogulinu bilo dvije vojarne i dva skladišta. I mi smo dio vojnika koje smo držali u okruženju, mi smo ih hranili. Mi smo hranu koju su naši vojnici dobijali su oni dok se pregovorima ne riješe što s tim skladištima. Kasnije ih oni, nažalost, digli u zrak, ali to je tako u ratu. I onda smo zarobili nekih 14-15 ročnih vojnika iz JNA. I kad sam ja došao kod njih, oni su svi drhtali. I mi smo ih ponudili cigaretama, pićem, jelom. Ja velim, ja sam taj prvi ustaša u Ogulinu koji su vas plašili. Mislim, tek tada se oni malo opustili i počeli se normalnije funkcionirati jer su vidjeli da njima neće biti ništa. Mi smo još pripremili civilna odjela i sve ostalo za neki su bili iz Crne Gore, neki odavde, neki odavde, tako da smo ih mi organizirali transport i izvlačenje. E, to je jedna lijepa priča. Nastavit ćemo je. Idemo čuti ministra obrane Ivana Anušića upravo da izjavu. Hrvatski, od prvog spomena hrvatskog čovjeka, ovaj dan, 5. kolovoza 1995. godine je zasigurno, može, ako ne najveći, onda jedan od najveći. Čestitam još jedan po svima. Hvala. Kao i uvijek, ministar obrane Ivan Anušić, idemo mi vratiti se na ovu vašu priču. Dakle, ti vojnici kad su izašli, upoznali su vas kao jednog opasnog čovjeka. Ajmo oni to su tako čuli reći. Da sam ja opasan. Ja sam opasan na drugačiji način, ne na način kako su oni očekivali. I oni su sjedili u jednoj prostoriji. Ja se pojavio unutra i mi smo njima donijeli i cigarete i vodu i jelo i sve ostalo i pripremali ih za transport. I onda sam rekao da se ne boje, taj najstrašniji ustaša koji se vi boje se ja. Ako vam ja tako dijelim, onda to tako je. I oni se tek tada opustili, vidjeli da smo mi normalni ljudi, da nismo, ne nosimo noževe u zubima i ne znam što, kako su njima predstavljali nas i općenito hrvatsku vojsku. Imali smo i u Oluji isto slučaj zarobljenih ljudi koje sam ja osobno poznavao, koji su isto očekivali da će biti ubijeni ili likvidirani, međutim, nije to tako.
Nije to tako. Mi smo, ja ponovno ponavljam, većina nas ne opravdajući neke postupke, ali većina Hrvatske vojske je postupala po pravilima ratovanja. Zarobljenik je zarobljenik. A je li oni koji nisu to činili, kao što smo imali primjer Grubora i slično, trebalo procesuirati odmah, da ne ostavljaju bilo kakve mrlje na domovinski rat? Pazite, ja ću vam reći sad jednu stvar. Hrvatska vojska, oni koji su bili, ajmo reći, u onome prvom ešalonu koji su vodili borbu, ti nisu imali vremena za te neke stvari koje ste dešavali. Obično su to radili oni koji su dolazili kasnije. Kad se neke stvari dešavale, mi smo znali biti po 100 km dalje od tog područja, ili 50, ili 30, nebitno je. Znači, oni koji su kasnije došli, koji nisu ni sudjelovali u razbijanju neprijatelja, nego su hodali po selu, kokošarili ili ne znam što, i radili takve stvari. I ja mislim da te stvari treba procesivirati, ali na način da odgovara onaj ko je to učinio. Jer niko od zapovjednika, niko u nijednoj zapovjedi, ako uvijek je stajalo kako se treba odnositi prema zarobljenicima i prema lokalnom stanovništvu. Ti solo igrači koji su radili to, njih treba procesirati. Ja ne priznajem institut zapovjedne odgovornosti. Ne priznajem na način zato što smo mi sve činili da do toga ne dođe. Ali uvijek na toj masi od 200.000 ljudi, čak možda ti koji su to napravili i nisu bili u tih 200.000. Da. Bilo je to lokalni... Zato i kažem, je li ih možda trebalo procesirati odmah i to kao kazneno djelo, a ne kao ratni zločin? Tako je. Tako je. Bilo je to i lokalnih obračunavanja, poznavanja. Ja tebe poznam, ti si meni napravio zlo. Da. 4 godine prije, ja te sad vratim. To su, vrlo često je ta, ta situacija bila u ovim nekim situacijama. Idemo se mi vratiti na sam domovinski rat, na vaše suborce. Nakon što ste bili dakle, zapovjednik obrane Ugulina, gdje ste kasnije završili? Ja sam kasnije otišao u Karlovac za načelnika topništa operativne zone. Kad je potpisano Sarajevsko primirje, meni je bilo dosadno. Pa sam otišao u prvu gardijsku brigadu. I onda sam s prvom gardijskom brigadom najprije ošao na zapadno slavonsko bojište, odatle u Dubrovnik. Kasnije, za vrijeme Medačko, posle povratka iz Dubrovnika, krajem 1992. godine, sam otišao u Karlovac. Za vrijeme praktično Medačkog džepa sam bio na području Karlovačko-Ličke bojišnice. Na Maslenici, sudionik Maslenice. Prije Oluje sam bio u operaciji ljeto 1995. Odnosno, bio sam u Bljesku. Prije toga malo sam vremenski pobrkao. Znači, iz Bljeska sam otišao u Hercegovini na operaciju ljeto 1995. i odatle u Oluju u Ogulin. Nakon Oluje sam još sudionik operacije UNA. Da. Dakle, impresivan ratni put. Mi ćemo sad slikom još jednom put Knina. Polako počinje polaganje vijenaca. Idemo čuti što se događa u Kninu trenutno. Evo, u ovim trenucima vidimo polaganje vijenaca obitelji poginulih i nestalih hrvatskih branitelja. Vidjeli smo i generala Slavka Barića, između ostalog vidimo jednu od članova obitelji zatočenih i nestalih.
Vijenac polaže predsjednik Republike Hrvatske i vrhovni zapovjednik Oružanih snaga Republike Hrvatske Zoran Milanović s izaslanstvom, kojem se priključuju župan Šibensko-kninske županije i gradonačelnik grada Knina. Vijenac polaže predsjednik Hrvatskog sabora Gordan Jandroković s izaslanstvom. Polaganje vijenca, svečani korak u stupu. Hajde! Počast! Po! Zdrav!
vijenac polaže predsjednik Vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković sa izaslanstvom. Straža, pozor! Vijenac polaže izaslanstvo Hrvatskog narodnog sabora Bosne i Hercegovine na čelu s predsjednikom Draganom Čovićem. Evo dakle, nastavlja se polaganje vijenaca, a mi ćemo se vratiti našem gostu u studiju. Vidjeli smo evo sad izaslanstva koja polažu vijence za sve poginule i nestale hrvatske branitelje. Apsolutno treba se pokloniti žrtvi svake godine. Međutim, što kažete da se svake godine, evo dogledamo slikom i dalje Knin, politika nekako uplete u to, da se razgovara o tome ko je kome pružio ruku, ko je koga pozdravio, tko je došao, tko nije došao, umjesto da jednostavno taj dan bude sloga na koju ste vi imali tih godina. Pa ja, mene to strahovito žalosti. Mi 1991. godine nismo gledali ko je lijeve orientacije, ko je desne, ko je ovo. Mi se nismo tako deklarirali. Svi smo bili, imali smo jedan cilj, ja sam uvijek tvrdio, postoji cilj i različiti putevi. Ali važno je da je cilj isti. Uh-huh. Da li će na ovakav ili onakav način sa taj cilj postoji, cilj nam bio slobodna i neovisna Hrvatska. Ovdje ta politika koja u ovakvim trenucima se dolazi do izražaja da bude važnija od samog događaja. Da. Ne znam, da li je neko nekom pružio ruku, tu malo pripomogne TV mediji, jer to je interesantnije nego kad se pruži ruka. Evo, mi se trudimo to ne učiniti. Naravno. Ja ne govorim, vi osobno ne govorim generalno mediji, ali i političari trebali bi razmišljati da ne zasjene sam događaj koji je bio. Evo, Župan Jeliš ima odličnu rečenicu sada, kaže neće se više kandidirati, povlači se iz mandata, dakle neće ići u nove izbore. Dva mandata kao župan je odradio, prije toga kao gradonačelnik. Kaže ne treba staviti bilo kakvu funkciju ispred sebe, ispred bilo kakve uloge. Tako da rijetki su takvi političari, voljeli bismo da ih je više. No pustimo mi njih, vratimo se mi vama. Idemo govoriti još malo o akcijama koje su prethodile samoj Oluji.
Malo se o tome manje govori nego što se govori naravno o samoj Oluji koja je bila kruna svega, da su zapravo četiri akcije, to su zima 94. skok 1, skok 2 i ljeto 95. akcije koje su prethodile Oluji. Pet. Bljesak. I Bljesak, tako je. Ja mislim da je Bljesak bio upaljač za sve ostalo. Mi smo u Bljesku dokazali da možemo, da znamo kako ćemo to i da to radimo vrlo brzo i vrlo efikasno. I taj princip je vladao i kroz ostale operacije na kraju Oluje. I ona se svakako slabljenjem neprijatelja, stvaranjem uvjeta za pozicioniranje bolje za završetak operacije Oluja, su doprinijele u velikoj mjeri da operacija Oluja ide tako brzo i tako efikasno. Ja bih rekao ponovo da kroz te operacije smo mi i njima i sebi dokazali da znamo, možemo i hoćemo. I da će to, ja nisam imao dileme ni jednog trenutka. Ja sam na kraju krajeva 1991. godine iz Jugoslavenske narodne armije prebjegao u Hrvatsku vojsku. Od daleko jačeg, nadmoćnijeg, naoružanijeg neprijatelja sam došao na slabiju stranu. Ali moj izbor bio takav i nikad se nisam pokajao što sam to napravio. Koliko vas je mučilo to saznanje da ste tamo ostavili naoružanje koje ništa može... Mene da je mučilo, ja ne bih otišao. Ne, hoću vam reći, znali ste, bili ste svjesni opasnosti koja prijeti. U tom smislu mislim. Pazite, ja sam bio spreman 1991. godine ići u rat, a u ratu se može poginuti, možete zarobiti, možeš biti ranjen. Na to sam bio spreman. Na sve te tri opcije sam bio spreman. Sve ostalo je dobitak. Na sreću, ja sam izbjegao sve te tri stvari i evo me sad tu sjedim pred vama. Tako da, velim, ja nisam dvojio ni jedne sekunde. Kad sam se odlučio, čekao sam trenutak da se odlučim i u 7. mjesecu 1991. godine sam prešao na hrvatsku stranu. Tako da, ja velim, sve ono što sam, ja sam bio svjestan što ostavljam i na što idem. Da, ali ste kao benefit ipak vašeg bivanja u JNA, ajmo to tako reći, došli kao čovjek sa nekakvim iskustvom. Evo sad, ovih posljednjih dana puno govorimo o tome trebaju li mladi imati vojni rok, odnosno temeljnu vojnu obuku, ajmo i tako nazvati, ne znamo što je kako će izgledati, ili ne? Ako mene pitate, ja sam da. Uh-huh. I apsolutno. Ja sam bio i u vrijeme kad se počelo razgovarati o ukidanju vojnog roka, bio sam na poziciji načelnika uprave za vojne obaveze Ministarstva obrane i bio sam žestoki protivnik ukidanju vojnog roka. I to sam i dan danas. Odnosno, on nije ni ukinut, nego je samo zamrznut. To je velika razlika. I dan danas sam da se vojni rok mora imati svaka država. Mi moramo popuniti prazninu koja je ostala između nas branitelja, onih koji su služili vojni rok i današnjeg dana. Mi nemamo pričuve, nemamo ljudi koji bi mogli danas. Mi smo svi već isluženi i ostarili smo jednostavno. Tako da Hrvatska, ma kolika ta cijena bila, mora imati. A treba li produžiti ostanak u aktivnoj vojsci što se tiče dobne granice onih koji su iskusni već vojnici i dugo su niz godina u sustavu kako bi jednostavno učili mlađe naraštaje koji dolaze? Pazite, većina nas koji smo bili u ratu je već otišla. Ja sam otišao prije 20 godina. Oni koji su sada sigurno imaju iskustva. I ta iskustva se mogu prenijeti na razne. Ima različitih načina. Ne mora se ni biti u vojsci da bi prenio iskustva, znanja, vještine i ostalo. Ali i to je svakako. S tim da puno tih iskustva koje smo mi imali danas nisu aktualne. Danas je drugačiji sustav ratovanja, drugačije su okolnosti kako se rat vodi, te asimetrične ugroze. I vidimo i ovi ratovi koji se vode ovoga trenutka su sasvim drugačeni od što smo ga mi vodili. Tako da naša iskustva mogu u nekom dijelu samo pomoći, ali mislim da je dobro da mladi ljudi uče
ovaj rat. Mm-hmm. Ove ratove i Gdje su onda bili dronovi i slična tehnologija? Jasno. Malo ćemo opet zastati. Evo vidimo što se događa na središnjem trgu u Kninu, ali mi odlazimo do tvrđave gdje će uskoro biti pročitana imena poginulih i podignuta hrvatska zastava. Tamo je naša Teja Mihanović i dalje. Teja, izvoli, ponovno si u društvu. Idemo vidjeti čijem. Sandra, tako je, nalazimo se na tvrđavi u 9 sati i 43 minute. Ovdje će se svečano podignuti zastava u ime svih preminulih i nestalih branitelja. Trenutno je u tijeku i molitva kojom započinje ovaj svečani dan na tvrđavi, a ja razgovaram s gospođom Lenkom Paunović iz Bjelovara, suprugom gospođa iz Makarske, ali nažalost vaš suprug je poginuo u ratu u Bjelovaru. Dobar dan i dobrodošli u program. Dobar dan, hvala. Danas ste svečano pozvani da po prvi put podignete zastavu ovdje na tvrđavi. Koliko vam to znači na ovaj način se prisjetiti svog supruga? Da, hvala svima. Ovo puno znači. Ja sam prvi put općenito na tvrđavu, nisam dolazila ni prije tu. Tako da baš sam se pozitivno iznenadila. Baš je ovo sve lijepo svečano, sve je lijepo sređeno. I sjećanja su uvijek, mi ne možemo izbeći od toga. Znači, kad god se nađemo, razgovaramo, kad god se družimo, o tome se razgovara. Tako da mi uvijek pamtimo sve. Teško se naravno prisjećati, ali što se dogodilo u Bjelovaru na Barutani? Vašim u Bjelovaru bilo je oslobađanje Barutane, tako da dogodila se ta eksplozija. Toliko ono mina i naoružanja tamo eksplodiralo, tako da to je bilo pri oslobođavanju. Onda su poginuli njih 11. Među njima i moj muž. Kako ste saznali za to što ste se dogodilo? Možete li se prisjetiti tog trenutka kad ste primili tu tragičnu vijest? U tom trenutku bili smo u podrumu u zgradi gdje smo stanovali u Bjelovaru. Tako da došli su njegovi suborci koji su mi doneli tu tužnu vijest. Kako se danas osjećate ovoliko godina kasnije, naravno bolje i dalje prisutno? Pa znači šta, malo, uvijek je to tuga nekad, to ne može proći. Ali eto, dica su odrasla, imaju svoje obitelji, baka sam, imam 4 curice, tako da 2 sina, neviste, život ide dalje, ali tuga uvijek je, uvijek si nekako usamljen u duši. Koliko ovakav dan i obilježavanje znače u tome da prenesete uspomenu na oca i djeda svojoj djeci i unuci? Pa ovo puno mi znači. Evo sada moji čekaju da to vidu i na televiziji, curice ove male. Tako da mi idemo i na groblje. Ja njima uvijek govorim ko je bio njihov djed. Tako da i oni to pamte i da žive s time. Eto, da znaju ko mu je djed bio i šta je napravio za vrijeme rata. Evo, lijepo je što obitelj čeka ispred televizora da vidi kao taj svečani trenutak dok podižete zastavu. Ali kako se vi osjećate u ovom trenutku? Koliko znači biti okružena ljudima koji su imali slične sudbine? Pa to je puno nekako lakše podnosiš ono sve. Jer svaki ima neku svoju priču. Jer ne možete razumjeti nekog ko nije to doživio. Tako da mi se družimo, imamo svoju udrugu, tako da i sa svoje žene tako družimo se malo. Koliko je udruga aktivna? Aktivni smo mi dost, tako da idemo mi svuda. Evo, hvala vam puno, pogledavate tamo, slobodno se pridružite. Ceremonija će uskoro početi, tako da naša gošća ide podizati zastavu. Po prvi put je pozvana da i na ovaj način oda počast svom preminulom suprugu.
Hvala te, a tebi Goši. Bićemo uskoro ponovno na tvrđavi u tom trenutku čitanja imena poginulih i podizanja zastave. Za sada još uvijek svečanost traje na središnjem Kninskom trgu, a mi razgovaramo sa našim gostom u studiju, brigadirom Gašljevićem. Još jedna zanimljiva situacija, operacija Oluja. Svega jedan dan je zapravo preduhitrila opsežnu operaciju koja je spremana s druge strane. Pa možda nije slučajno. Dobro, dakle informacije su postojale, da. Naravno. Kako su oni imali informaciju o nama, tako smo imali informaciju o njima, tako da nije bilo puno nepoznanica. No, jeste li na neki način imali osjećaj da ste ih ipak iznenadili, da nisu očekivali pokret ujutro u 5 sati i tako rano i da nisu bili potpuno spremni? Pa gledajte, postoje razne vrste iznenađenja. Po vremenu, po mjestu, po načinu. Mi smo njih iznenadili po svim parametrima. Znači, rekli smo 30 pravaca, ne znam, vrijeme 5 sati ujutro. Recimo, u operaciji Bljesak mi smo napravili jedan štos. Dan prije operacije ukinuto zapovjedništvo Bljeska. I mi smo se vratili za Zagreb. A sutra ujutro kretala operacija. Oni su to znali. Da smo se mi ukinuli. Varka. Da, dobro, mudro. Kada biste, evo, izdvajali svoje idole, to sam pitala malo čas i gospodina Katušu, koji je bio naš gost, idole, ajmo tako reći, među zapovjednicima, od čovjeka od kojeg ste puno učili. Ko bi to bio? Ja nemam idola. Stvarno nemam idola i meni su svi moji ratni kolege, sve ih poštujem, cijenim, i moji zapovjednici koji su mi bili neposredni zapovjednici, sa svima sam funkcionirao. Ja sam imao stručnu naobrazbu koja je meni garantirala pomalo neovisnost, jer topnika nije bilo previše školovanih i ja sam bio relativno, kako bih rekao to, u pripremi. Topništa sam relativno bio slobodan, bez obzira da su zapovjednici topništa znali manje od mene. Da su znali više, ne bi mene trebali. Tako da, to je nekakva pozicija bila. To je to. Idemo sada čuti hrvatsku himnu sa Kninske tvrđave.
gdje je ovdje provalo? Pa su oni to pustili. To izgledati na Kninskoj tvrđavi za desetak minuta. Nakon toga prigodni govori bit će na stadionu. Inače se sve održavalo prijašnjih godina na tvrđavi, ali se onda shvatilo da je mjesta premalo za sve one koji žele doći na Kninsku tvrđavu, pa evo ovakav raspored napravljen. Ali nije loše pratiti preko video zida što se događa na tvrđavi gore, a isto tako na tvrđavi pratiti ono što se događalo, još uvijek se događa na središnjem Kninskom trgu, pa tako nakon toga i na samom stadionu. Evo, što kažete na to, uvijek je bio prijem za sve ratne zapovjednike. Jeste li sudjelovali u prijemu na Kninskoj tvrđavi prijašnjih godina? Ove godine se nije dogodilo s obzirom na alku. Dva dana prije je održan prijem kod predsjednika Republike Zorana Milanovića. Kako vam sve to izgleda? Je li dovoljno dostojanstveno? Pa, jeste. To je dovoljno dostojanstveno s tim da, velim, treba svakako to njegovati na način i izbjegavati da to bude političko obojeno. Uh-huh. To svakako. Čim se počne politika u to miješati, onda se gubi dostojanstvo, gubi se smisao od nas, jer mi branitelji, zapovjednici, vojnici, svi ne smijemo biti alat u rukama politike. Da, to sam vas htjela pitati. Često se koriste upravo hrvatski branitelji, a namjerno sam istrila riječ koriste, u političke obračune. Čiji su, kome pripadaju, kome daju veću potporu, daju li HDZ-u, daju li drugim strankama desnice, mahom ne ljevim strankama. Osjećate li se na neki način iskorišten u tom trenutku? Ne želite biti dio, ne vi osobno, nego branitelji kao takvi dio te priče. Znam da ste u svakodnevnoj komunikaciji sa svojim ratnim kolegama, hrvatskim braniteljima, diljem lijepa naša. Pazite, mi smo, hrvatski branitelji su dio hrvatskog naroda. I mi smo bili branitelji prije 30 godina. Uh-huh. Sad smo članovi društva koji su, imaju tu povijesnu iza sebe u svom backgroundu da su bili branitelji i možemo sudjelovati u politici. Možemo pojedinci, govorim pojedinci. Tako je, jasno. Vaš osobni odabir. Vaš osobni odabir, da li ćete biti lijevo, desno, lišće kandidata za predsjednika, za vladu, ovo ono, nebitno je. Ali branitelji kao populacija nikada ne smiju biti sredstvo manipulacije. Sredstvo manipulacije. Mm-hmm. Oni ne smiju biti, branitelji su naši. Nismo mi, mi smo branitelji hrvatskog naroda. Ni jedne stranke, ni jedne opcije, lijeve, desne, centra. Mi smo branitelji Hrvatske. Uh-huh. Uh-huh. I to svakom mora biti jasno. Uh-huh. Neki se, nažalost, svjesno ili nesvjesno postanu sudionici toga, ali velika većina branitelja ne želi biti sredstvo za politička prepucavanja. Uh-huh. Uh-huh. Mi nismo ni jedne opcije. Mi smo hrvatski branitelji. Evo, ja bih to tako rekao. Da. Kad smo malo čas razgovarali o tome da neke druge stvari preuzmu povremeno, cijelu manifestaciju stave u drugi plan, a preuzmu s kim rukova i slično, nekako mi se čini da se isto tako u Kninu uvijek jedva čeka hoće li biti uzviknuto za dom spremni ili nešto, da bi se cijelo to obilježavanje stavilo jednu sjenu nad tim. A to je, nažalost, tako. To, nažalost, tako i dešava se. Skoro svaki put nešto bude što sam događaj gurne u drugi plan. Evo, jučer Sinjska alka, manje je važno ko je pobjedio na Sinjskoj alci nego ko je kome pružio ruku. Ja bih tako rekao. Tako će biti vjerojatno i danas. I više će se pričati o tome da li se, ne znam, ko s kim pozdravio, rukovao, nego samo događaj što... Ili, ma samo ne mora zasjeniti, nego neka samo malo naruši dignitet toga događaja. To nije dobro. Uh-huh. To za mene, ja ne znam, ja sam vrlo često kažem, ja sam žalostan što je to tako. Uh-huh. Nadajmo se da danas toga neće biti. Evo, ajdemo se nadati. Idemo se vratiti u one ratne godine kad oružja nije bilo. Kako ste ga nabavljali? Otimali. Uh-huh. Zarobljavali, to nam je bilo glavno naoružanje 1991. Uh-huh.
Bilo je pada vojarne? Bilo je pada vojarne, bilo je nešto kasnije, ono što se ranije kupilo. Kupilo se onda je, se nije moglo kupiti i tako dalje, ali uglavnom mi smo se naoružali padom vojarni. Nešto je kasnije, 1992. treće počelo već stizati, ali 1991. ono što smo imali, to smo oteli. Uglavnom, ja sam i kroz neke akcije prije nego što sam otišao za Ogulin, mi smo već padom tih vojarni već raspoređivali i protivavionske topove i topništvo, koliko minobacače, ne znam, padom vojarne u Varaždinu smo se strašno u oklopnom smislu ojačali, tako da je sve pomalo išlo, s tim da mi nismo imali, pored toga što nismo imali oružje, i kad smo dobili oružje, nismo imali pripremljeno ljudstvo koje u potpunosti zna rukovati. Tako da smo i tu imali malo problema, iako su, ja znam iz doba dok sam bio u JNA, da su Hrvati u JNA, pa dao bi se kladiti, najviše učili kako se rukuje sa oružjem. Evo, onda ste prenosili znanje, kako drugačije. Tako je, ali koliko govorimo bilo vremena... Govorimo o vojnicima koji su služili vojni rok. U pravilu su bili samo zatajni i najbolji vojnici. A oni su imali ipak osnovnu vojnu obuku, međutim, bilo je puno dječaka koji su došli doslovno u tenisicama, nisu imali ništa, niti nikakvog znanja. Kako je to izgledalo obučavati ih, a paralelno i slati na teren? Jer nije bilo puno vremena za obuku. Obučavali se na terenu. 1991. nije bilo obučnih centara, kampova, nego se obučavali na terenu. U rovu, u dolasku do terena i tako dalje, tako dalje. Praktično nije bilo nekakve specijalizirane, nigdje nije bilo obuke ljudi i slanja na... Bilo je formiranje postrojbe i slanja u borbu. Računalo se na to da se nešto zna od ranije iz JNA, da se nešto zna, pa onaj ko nije bio u vojsci, pa mu se pokazalo... Evo idemo opet malo stati. Idemo čuti izjavu glavnog državnog odvjetnika, pa se vraćamo. Pametnu riječ, osim ovako je kurtulaznih. Hvala lijepo. Saša, sad vam možemo biti napred. Evo, dolaze doslovno gosti bez najave, pa se ne možemo niti na vrijeme uključiti. Prekinula sam vas u tome kada smo govorili zapravo kako se obučavalo. Rekli ste na terenu, doslovno. Doslovno na terenu. Mi smo, nisi znao ni što ćeš zarobiti. Dobiješ oružje u ruke koje neko, onda se neko sjeti, ja znam kako te, i tako smo, ajmo reći, to je malo karikirano, ali otprilike tako. Nije bilo, kasnije su stvarali i obučni centri, i pripremali se vojnici koji se javili postan za profesionalne vojnike i tako dalje, ali 1991. nismo imali kad. Mi jednostavno nismo imali kad, jer velika većina ljudi došla bi na mjesto okupljanja i odatle direktno ne išlo na crtu. Tako da ti u tom međuvremenu, ko je šta znao? Da, ali ste disali kao jedan. Naravno, naravno. Ja sam po prvi put 1991. osjetio taj duh jedinstva. Kad nikome ništa nije bilo teško, nikad niko nije postavio pitanje zašto ja, zašto ne bi onaj drugi. To se već kasnije počelo pojavljivati, ali 1991. godine mi smo bili jedno tijelo, a da ne kažem da niko nije pitao ko je lijeve, ko je desne, ko je iz partizanske porodice, ko je iz ustaške, ko je iz ove, ko je iz one. Mi smo bili hrvatski branitelji i takvih, ja najviše volim danas tako i danas tretiraju. Što mislite, kako bi to danas izgledalo? Bi li bilo tog jedinstva? Bi. Ja vjerujem u hrvatski narod i vjerujem da bi bilo opet. Ja sam 100% siguran u to. I to me drži, ja sam već prestar, ali znam da ne daj Bože zatreba opet bio koliko mogu spreman, a mislim da bi i naša djeca bila. Evo idemo sad pogledati prijavak predsjedniku Republike. Stupaj!
možete povući i možete ovdje do ovakvih. Maš mjesta u rucatu, ne baciš negdje. Republike, pozdravio je hrvatske vojnike. Isto tako, paralelno gore na tvrđavi se odvija program. Mi ćemo se uključiti odmah čim krene. Vidjeli smo dolje na stadionu. Sada počinje i svečani program koji će najaviti sve ono što će se događati na tvrđavi. Dakle, vraćamo se na tvrđavu za doslovno koju minutu. Još samo jedno pitanje prije nego li se vratimo gore na tvrđavu. Ono što ste rekli da ste sigurni da bi se ponovilo isto, da bi hrvatski narod bio jedinstven. No što se naoružanja tiče, evo vidimo sad novo naoružanje. Rekli ste i mlade treba učiti novim tehnikama, drugačije su tehnike ratovanja. Što kažete na to da sada, imamo li sada dovoljno oružja? Evo stigli su nam Rafali, kažu ipak kao kopnena vojska još uvijek treba malo doraditi je. Nema dovoljno. Ako mene pitate ko bi nikad dosta oružja. Mm. Evo, ja bih rekao, imamo mi poprilično oružja i sve modernijeg, ali vjerojatno ljudi koji sada to vode i naoružavaju vojsku procjenjuju kad, što, koliko, zavisno i od te međunarodne situacije i od stanja kako je vojska. Ja pravo da vam kažem, već 20 godina nemam veze, otišao sam iz vojske prije 20 godina, tako da trenutačno stanje u naoružanju vojsci pratim koliko i vi preko medija. I ono što vidim mene veseli, a ono što ja ne znam, bolje da možda ne znam. Znači, ne znam kako je unutrašnje stanje, ali vjerujem u hrvatsku vojsku, vjerujem da je procjena ljudi koji sada vode hrvatsku vojsku dovoljno kvalitetna da znaju kada, što i koliko. A u skladu s mogućnicima se treba i naoružati. Da zatreba, vjerojatno bi išli veći postotak proračuna i svega ostalo. Da. Nažalost, uvijek kada režu proračun, onda se reže i na hrvatskoj vojsci. Budžet, to je tako. Evo i sad je ponovno došla zapovijed, dajmo to tako reći, od ministra financija da se mora rezati. Rezat će se nešto i u hrvatskoj vojsci sigurno, ali opet puno se toga izdvojilo proteklih godina. Inače, trenutno na Kninskoj tvrđavi možemo pogledati skupa. Vidimo sve zastave, dakle, hrvatskih postrojbi koje su sudjelovale u Domovinskom ratu. Tako je svake godine u Kninu, a uskoro će se zavioriti i hrvatski stijeg na Kninskoj tvrđavi, kao što se zaviorio tog 5. kolovoza 1995. godine. General Korade ga je podigao tada. Dan poslije je došao predsjednik Republike Franjo Tuđman, koji je poljubio hrvatski stijeg. Sjećamo se te snimke koja je ušla u hrvatsku povijest tada. To je bio trenutak, možda kao jedan mali trenutak, je možda jedan najsimboličniji trenutak u hrvatskoj povijesti. Više nego jasno poslana poruka svima. Što se učinilo i kakva je to briljantna akcija bila. Evo, predlažem da sada odemo na Kninsku tvrđavu. Dok mu mrtve gro
Izvolite sjesti. Povodom obilježavanja vojno-redarstvene operacije Oluja, 29. puta ponosno je podignuta zastava Republike Hrvatske. Zastavu su pozdravili pripadnik specijalne jedinice policije BAK, policijske uprave Istarske i pripadnik 4. Vukovarske bojne 3. gardijske brigade Kune. Zapovjednik specijalne jedinice policije Slavko Jereb, hrvatski branitelj i dragovoljac. Od 1991. pripadnik je Ministarstva unutarnjih poslova, potom specijalne jedinice policije BAK, policijske uprave Istarske. Odlikovan je redom kneza Domagoja s ogrlicom, redom Nikole Šubića Zrinskog, redom Bana Jelačića, redom hrvatskog trolista, redom hrvatskog pletera, spomenicom Domovinskog rata i spomenicom domovinske zahvalnosti, te medaljama Bljesak i Oluja. Satnik Marko Karaula, hrvatski ratni vojni invalid i dragovoljac. U obranu domovine uključio se 1991. kao pripadnik Ministarstva unutarnjih poslova policijske uprave Vukovarsko-Srijemske. Potom 4. Vukovarske bojne 3. gardijske brigade Kune, 66. bojne vojne policije, 124. Vukovarske brigade Hrvatske vojske te 5. gardijske brigade Sokolovi. Odlikovan je redom Hrvatskog križa, redom Hrvatskog trolista i spomenicom Domovinskog rata. Zastavu Republike Hrvatske držali su Dalibor Celebić, otac poginulog hrvatskog branitelja Damira Celebića, koji je u obrani domovine sudjelovao kao pripadnik 4. gardijske brigade Pauci. Smrtno je stradao u akciji na Južnom bojištu 1995. godine. Časnički namjesnik Celebić posmrtno je odlikovan redom Nikole Šubića Zrinskog, redom Petra Zrinskog i Frana Krste Frankopana, te medaljama Ljeto 95 i Oluja. Kristina Barišić, kći nestalog hrvatskog branitelja Adama Podrugovića, koji se u obranu domovine uključio 1991. kao pripadnik 204. brigade Hrvatske vojske Vukovar. Zarobljen je 19.11.1991. i nasilno odveden u nepoznatom pravcu zajedno sa svojim ocem. Obojica se još uvijek vode kao nestali. Časnički namjesnik Podrugović odlikovan je redom Petra Zrinskog i Frana Krste Frankopana i spomenicom Domovinskog rata. Lenka Paunović, supruga poginulog hrvatskog branitelja Siniše Paunovića, koji u obrani domovine sudjelovao od kolovoza 1991. kao pripadnik 105. brigade Hrvatske vojske Bjelovar. Satnik Paunović smrtno je stradao 29. rujna 1991. prilikom oslobađanja vojarne u Bjelovaru i skladišta Barutana. Posmrtno je odlikovan redom Petra Zrinskog i Frana Krste Frankopana i spomenicom Domovinskog rata. Natporučnik Zvonko Rajić, hrvatski ratni vojni invalid i zatočenik srpskih koncentracijskih logora. U obrani domovine sudjeluje od 1991. kao pripadnik 4. Vukovarske bojne 3. gardijske brigade Kune, te potom 68. bojne vojne policije Osijek. Odlikovan je redom Nikole Šubića Zrinskog, redom hrvatskog trolista, redom hrvatskog pletera, spomenicom Domovinskog rata i spomenicom domovinske zahvalnosti, te medaljem Bljesak. Poručnik Dragan Pajić, hrvatski ratni vojni invalid i dragovoljac, sudjeluje u obrani domovine od 1990. kao pripadnik Ministarstva unutarnjih poslova policijske uprave Šibensko-kninske, potom 113. brigade Hrvatske vojske Šibenik, te 72. i 73. bojne vojne policije Split. Odlikovan je spomenicom Domovinskog rata te medaljama Ljeto 95 i Oluja. Viši policajac Luka Jagar, hrvatski ratni vojni invalid i dragovoljac, sudjeluje u Domovinskom ratu od 1991. u sastavu Ministarstva unutarnjih poslova Policijske uprave Zagrebačke, potom jedinice za posebne namjene policijske postaje Lovinac te postrojbi specijalne jedinice policije Poskoci, Policijske uprave Zadarske i Alfa Policijske uprave Zagrebačke. Odlikovan je redom hrvatskog trolista,
redom hrvatskog pletera, spomenicom Domovinskog rata i spomenicom Domovinske zahvalnosti, te medaljama Bljesak i Oluja. Stožerni narednik Ivica Rijetković, hrvatski ratni vojni invalid i dragovoljac, sudjeluje u obrani domovine od 1990. kao pripadnik Ministarstva unutarnjih poslova Policijske uprave Bjelovarsko-Bilogorske. Odlikovan je spomenicom Domovinskog rata te medaljama Bljesak i Oluja. Razvodnik Željko Katuša, hrvatski ratni vojni invalid i dragovoljac. U obrani domovine sudjeluje od 1991. kao pripadnik 134. brigade Hrvatske vojske Zadar, potom domobranske bojne Benkovac, nakon čega pristupa 72. bojni vojne policije Split. Nositelj je reda Hrvatskog pletera, spomenice Domovinskog rata i spomenice Domovinske zahvalnosti, te medalja Ljeto 95 i Oluja. Umirovljeni pukovnik Hrvatskog vijeća obrane Ivo Đogaš, hrvatski ratni vojni invalid. Obnašao je dužnost zapovjednika satnije i zapovjednika pješačke bojne u 101. brigadi Hrvatskog vijeća obrane i zapovjednika satnije u 108. brigadi Hrvatske vojske Slavonski Brod, te načelnika 201. domobranske pukovnije Hrvatskog vijeća obrane. U 4. gardijskoj motoriziranoj brigadi Hrvatskog vijeća obrane obnašao je dužnost zapovjednika bojne i zapovjednika protuoklopnog raketnog diviziona. Nositelj je reda Nikole Šubića Zrinskog, spomenice Domovinskog rata i spomenice Domovinske zahvalnosti. U čast Dana pobjede i Domovinske zahvalnosti i Dana hrvatskih branitelja, te 29. obljetnice vojno-redarstvene operacije Oluja, pripadnici topničko-raketne bojne, gardijske oklopno-mehanizirane brigade Hrvatske kopnene vojske, kojima zapovjeda poručnik Ivan Baran, ispalit će 29 plotuna iz 6 topničkih oružja. Neodrživa politička i gospodarska situacija u Republici Hrvatskoj 1995. godine, uvjetovana okupacijom gotovo četvrtine teritorije, tisućama prognanika i izbjeglica, ratnim razaranjem i stalnom sigurnosnom prijetnjom, rezultirala je provedbom vojnih operacija radi konačnog oslobođenja okupiranog područja Republike Hrvatske. Provedbom vojnih operacija Hrvatske vojske i policije Maslenica, Džep 93, Zima 94, Skok 1, Bljesak, Skok 2 i Ljeto 95, ali i intenzivnim diplomatskim djelovanjem Republike Hrvatske na međunarodnom polju, stvoreni su preduvjeti za vojno-redarstvenu operaciju Oluja, koja je započela u 5 sati 4. kolovoza 1995. godine, sinkroniziranim djelovanjem Hrvatske vojske i Hrvatske policije. Evo sada i službeni voditelj na Kninskoj tvrđavi govori kakva je situacija bila, dakle da smo imali gotovo četvrtinu teritorija te 95. još uvijek pod okupacijom. Oslobođeno je Olujom više od 18% teritorija, nevjerojatno velik teritorij. Kako se, hajmo reći, mali broj ljudi uspio toliko rasporediti, pogotovo s obzirom da smo imali onu dugu granicu prema Bosni i Hercegovini? Pa to je bio kapacitet Hrvatske vojske. Mi nismo mogli više. Uh-huh. To je negdje vrhunac angažirane snaga u Hrvatskoj u jednom trenutku. I veći kapacitet mi nismo ni mogli, ali obzirom da je teritorij takav i na pojedinim dijelovima je bilo vrlo plitka ta okupirana zona, na pojedinima je bila i ogromna, ali velim, formiranjem tih 30 pravaca mi smo jednostavno rasjekli teritorij i onda je lakše bilo taj dio po dio, praktično svaka postrojba na svom pravcu ili postrojbe na svom pravcu rješavala to područje. I velim, to je možda ono što proučavaju kako je tako mali broj ljudi, jer 200.000 ljudi na 600 km je malo. Uh-huh. Međutim, mi smo bili, ne znam, to što smo bili. Mi smo htjeli riješiti situaciju u našu korist i to nije bilo nikada upitno. Znači, to biti prije ili poslije. Ja od 91. kad sam postao hrvatski vojnik, vjerovao sam da ću jednog dana, ako preživim,
Grčka. Da li će to biti godina, dvije, tri, pet, deset, ne znam. Bio sam spreman na sve. Ono što smo prije govorili u razgovoru, njihova propaganda, tada politički vrh s Martićem na čelu, učinila je svoje. Velika većina je na traktorima napuštala Hrvatsku. Sjećamo se i američkog veleposlanika Galbraitha koji je s njima rekao je da zločina ne smije biti. Jeste li sami vidjeli te kolone? Jučer je opet propagandu širio Vučić rekavši da je 200.000 ljudi protjerano s tog teritorija. Kako gledate na odnose, evo sad kad gledamo malo vanjsku politiku, ima li uopće mogućnosti napretka za sudjelovanje u nekom koraku naprijed u vanjskoj politici dok je na čelu Srbije Vučić? Ja ću vam sad reći jednu stvar. Srpske kolone su formirane prije Oluje. Oni su provodili vježbe evakuacije s istim tim traktorima. Postoje snimke kod Primišlja, kod na drugim dijelima gdje su oni uvježbavali evakuaciju stanovništva. I stanovništvo je izvučeno, ja neću reći da ne bi bilo većih tih nekakvih situacija koje bi možda zasjenilo samo Oluju, ali stanovništvo je otišlo prije nego što vojska došla. I evo, još imam pitanje kratko za kraj. Gospodine Gaštović, kreće polako program dolje na stadionu. Živite li vi danas u zemlji za koju ste se borili? Je li hrvatska vlast, bez obzira koja je bila, kroz godine se mijenjala, u ove 33 godine ispunila očekivanja? Ono što ste vi napravili, dakle stvorili državu, pa gledajte, je li ispunila? Mi smo stvorili državu i praktično politika je upravlja tom državom nekad malo uspješnije, nekad malo manje. U svakom poslu imate i loših poteza. Svako od nas u životu napravi neki loš potez. Poslije to mora, teško se ispravlja, ali ja se nadam, mi smo tek 33 godine država. I ja se nadam da Hrvatska ide ka onom našem snu koje smo mi sanjali. A prvenstveni cilj nam bio da Hrvatska bude, ja nisam puno razmišljao kako će biti uređena u tom demokratskom smislu, više sam želio Hrvatsku slobodnu i neovisnu. I ona je slobodna i neovisna. Ovo su sada stvari koje se dotjeruju. Ja se nadam da se dotjeruju. Ja vjerujem da svaki dan živimo sve bolje i bolje. Najljepša vam hvala što ste bili u našem programu. Evo, mi ćemo sada polako se preseliti na stadion u Knin, a u studiju mjesto prepustiti ću Igoru Bobiću. Gospodin i brigadir Stjepan Gašljević i ja, kao i cijela programsko-tehnička ekipa, pozdravljamo vas. Program nastavlja Igor Bobić. Ostanite i dalje u N1.